Bijeljina je jedan od gradova u kom je evidentiran najveći broj djece u prosjačenju. Najčešće su žrtve romska djeca. Bijeljina je grad koji generalno broji dosta visoku romsku zajednicu sa velikim brojem djece, a negdje podaci od Taharina, Centra za socijalni rad i Ombudsmana za djecu Republike Srpske su da taj broj varira između 50 i 60 djece koja aktivno i svakodnevno prosje na ulicama našeg grada. Djeca nisu tu svojom voljom, da su djeca primorana, natjerana da prosje, najčešće od svojih roditelja ili čak od nekih drugih organizatora te radnje. Zloupotrebe djece postaju sve brutalnije i učestalije, upozoravaju iz nevladinog sektora. Državna statistika pokazuje da recimo prošle godine je bilo 37 potencijalnih žrtava trgovine ljudima, od toga samo 9 punoljetnih. Dakle, sve ostalo su u pitanju maloljetne osobe. Najčešće je bilo slučajeva prosjačenja, naravno, pa se zbog toga izuzimaju djeca iz porodica ili rani brakovi, odnosno djevojčice koje se prodaju. U Bijeljini se nadaju da će situaciju popraviti izgradnja prihvatilišta za djecu sa ulice. Očekuje se da će do sredine sljedeće godine objekat biti završen. To će biti prihvatilište za djecu u riziku, ne samo za djecu sa područja grada Bijeljine, nego prihvatilište regionalnog karaktera. Da je neophodan sistemski pristup, svjesni su i nadležni koji ističu da je ova oblast u Republici Srpskoj definisana entitetskim akcionim planom za suprotstavljanje trgovini ljudima. Krivični zakonik jasno precizira djelo trgovine ljudima, odnosno djela prisilnog prosjačenja djece. Jasno je precizirao uslove pod kojima je i elemente ovog krivičnog djela i naravno sankcije koje su predviđene za izvršenje ovog krivičnog djela. Naši sagovornici složni su u ocjeni da je podizanje svijesti javnosti i edukacije građana jedan od glavnih preduslova uspješne borbe protiv trgovine ljudima.